ekipa našeg portala večeras u jednom ugodnom društvu. Tu smo u najpoznatijem rock okupljalištu u Širokom Brijegu, kod Paje na Brijegu. Tu su s nama članovi najpoznatije ovdašnje rock skupine, slobodno tako mogu kazati, La Grange. Pa evo, gospodo, za početak srdačno vas pozdravljam i zahvaljujem na dobrodošlici ekipi našeg portala. Pozdravljam vas. Evo ukratko da predstavimo, krenut ćemo od glave kuće, da tako kažemo, od gospodina Paje, pa hoćete nam vi, gospodine Paje, ukratko predstaviti i ostale članove i vašu grupu. Pa evo, ovdje je Frano, Viši i ja. Mi se nalazimo u jednom mjestu, jednom poznatom mjestu, gdje se inače okupljaju glazbenici i evo, večeras prisustvujete jednoj maloj probi benda La Grange. I ovako mi izgledamo kad nismo pod maskama, pod bradama i tako, znači izgledamo neko prirodno. I ovdje je nastao band La Grange, vidite ovdje oprema u ovom klubu, ovdje su nastali prvi početci, ovdje smo vježbali preko godinu dana, spremali taj neki repertoar ZZ Topa, mislim mi sviramo tribut ili ZZ Top. Znači komplet njihovu scenografiju, koreografiju i sve, evo tu se mi družimo jednom, dva put, jedno, zavisi po potrebi više puta, onda uvijek imamo neki posjetitelja, tu se malo zapijemo i ovako, glavno, znači ovdje je nastao band La Grange, svi oni koji su nas gledali, evo odavde nikao ovdje, ovo su momci koji sa mnom sviraju, znači ovdje se mi preperemo i skidamo pjesme i vježbamo, uvježbavamo, nekad se posvađamo, i tako, ali glavno kontura je jezgra benda, sve što se dešava uz bendu nastane ovdje u lokalu. Uglavnom, kako se čini, spremni ste za turneju? Pa mi sviramo stalno već preko negdje oko 2,5 godine. Imali smo do sad negdje oko 80 nastupa za 2 godine. To pretočno u Širokom Brijegu ili ste imali? Ne, na cijelom području BiH i dijelu Južne Hrvatske. Znači obaš smo manje više sve. Koji nešto znače u BiH. Pretpostavljam da ima neki nastup koji vam je ostao u posebno osjećanje, pa evo ukratko, možete se vi prisjetiti nekog nastupa koji bi voljeli i ovako podijeliti sa čitateljskom, odnosno gledateljskom publikom. Pa drag mi je, već ja navest nekoliko primjera, drag mi je jedan nastup u Demo Fest klub Banja Luka. Tu smo imali među prvim nekoliko naših svirka, imali smo jedan dobar nastup koji mi je ostao upečatljiv po sceni, po ljudima, po raseta i mi smo to dobro svirali kao ono, početak neki benda, pa imamo fini su nastupi u Underground Sarajevo, pa imamo Blues festival u Mostaru pretprošle godine, to nam je vrlo dobar nastup bio, tu smo ono, svirali zadnju večer sa Dr. Philwoodom i majkama i tako, imamo još neki rećemo Lukavac, Prijedor, sve su to neki klubovi malo veći fini nastupi. Onda svirali smo po Jadranu, svirali smo u Splitu, nekoliko nastupa smo imali isto, zapaženi klubova i tako. Znači, ne mogu se sve sjetiti, ali puno smo svirali. Tako da, ovo bi izveo samo neke koje sam baš nestalo osjećan. Dobro, evo, pošto ste vi čovjek koji ima bogato iskustvo kada je riječ o rock sceni, o glazbi, što nam možete reći, kakva je trenutno kvaliteta rock scene ovdje u Širokom Brijegu, u Hercegovini, Bosni, Hercegovini, pa i široj regiji? Ovako, kvaliteta neke, ja bih mogao nazvati neke rock scene. Mislim, ljudi se trude, ima bendova, ima mladih bendova, mladih glazbenika, dobrih, evo, ja mogu navesti, recimo kod mene ovdje još vježbaju. Ja još pustim ovdje 2-3 benda iz grada naše odavde iz Širokog Brijega. Ovo je isto ovako uvečer dadno neki termin, dođu ovdje i pusti mi na probu. Znači imam nekog potencijala, ali problem je mjesta za sviranje, onda problem je jedan kod tih ljudi što ja mislim da bi jedan band izišao u javnost i nastupio po nekim klubovima onako sa jednom, ajde rećemo ne super profi svirkom, ali jednom ipak profesionalnom svirkom, trebao bi raditi godinu dana, a nekako bendovi rade jedan period pa onda stanu, rade pa stanu, ali mislim da nema jednog kontinuiteta, pa je to jedan problem kod većine bendova da uzme jedan kontinuitet rada i trebalo oko prilike godinu dana pripremati jedan bend zajedno 2,5-3 sata žive svirke, bez obzira šta svirali, kako svirali.
Franjo, kako je vama u ovoj grupi, kako je raditi s ocem jednu ovakvu vrstu posla? Pa šta ja znam, meni je super, odlično, evo, tu sam od početka, slutka benda. Dobro, nisam ono, od početka, ali skoro tako, šta ja nam, družimo se, putujemo skupa i to je nešto što se može samo poželjeti. Evo. Da, evo, gledamo te na ovim probama dok uzmaš u ruke udaraljke i bubnjaš. Treba li vježbe koliko za sve to? Pa treba vježbe za sve, ali... Treba vježbe, ali nisam ja baš ono, jeli, malo sam, kako se kaže, ljen i to, ali vježba se opet pomalo. Da. Dobro, evo što Paja može reći za Franju, za njegov talent u ovom poslu. A dobro, Franjo je od malena počeo, išao u glazbenu školu, završio za klasičnu gitaru, imao je želju uvijek za svirat bubnjeve i to je svirao. Jedan period pa je imao jednu malu pauzu, onda sam ga ja kasnije opet nekako natrao, aktivirao sam ga. I evo, bio skoro dvije godine, on je s nama ovdje uz neke moje savjete i pjeva, trenutno i pjeva nam on i vokal glavni, ja sam prateći. Je li bolje znači, pjeva ili udara? Pa ja mislim da ne bi valjalo da bolje pjeva ili udara, on to podjednako super solidno radi oboje, tako da je on sebe našao tu, ali da bi on ovo pjevao i svirao buban, što je vrlo, vrlo zahtjevno, znači mi smo morali negdje oko napraviti jednu pauzu, ipak u svirci blizu skoro pola godine, da bi mogli to sve uvježbati. Znači, eto, moram reći koliki smo rad i trud uložili da bi danas bili neki afirmirani bend za koji ljudi znaju, koji se vrti po YouTube-u, po klubovima, ljudi dođu slušati da bi mi uopće danas mogli funkcionirati i svirati. Evo, imamo plan neki da idemo, nekih pregovora ima da se ode i vani svirati po nekim klubovima, već ćemo vidjeti ljeto i tako, znači malo van BH i Hrvatsku i rećemo na područje bivše Jugoslavije. Znači imamo već nekih poziva na području bivše Jugoslavije da sviramo po nekim klubovima. Znači, malo Evropsku uniju, malo Jugoslaviju. Pa malo Evropsku uniju, malo na zapad, u istočni Balkan, ili kako mi kažemo. Evo. Evo kad smo pitali vas za Franju, moramo i za ostatak benda, kako mišljenje imate za kolegu još da kažem. A evo više je došao kao najposlije od nas počeo svirati, znači on svira negdje tu skoro sad će godinu dana. On je ok, mislim, on je tu došao malo prije nego što nešto kažem, moram reći da bi čovjek svirao neku glazbu, onu koju voli, znači mora bi toj glazbu slušati nekako odrast. Mislim, uz tu glazbu, to je malo bilo problem sa Franom. To je jedan problem sa više, jer oni su slušali sasvim neku drugu glazbu, rećemo je rock and roll, ali nisu baš slušali ZZ Top. Ali pošto mi radimo taj tribu ZZ Topa, znači mora se ući u bit te glazbe ZZ Topa i vizuelno i kako bi rekao i glazbeno, znači moraš se dobro naslušati te glazbe da bi ti mogao vjerno raditi tribu toga. Znači više se tu potrudio nakon jednog 10-15 proba i puno rada kući, jer on je uspio to pohvatati sve, tako da je on tu ono, zamijenio prethodnog momka, super, i evo, mi već funkcioniramo godinu dana, idemo, sviramo, nema nikakvih problema, nas trojica, tako da to odradimo super profesionalno, ono, sve je organizirano i tako dobro se pripremimo, evo kao što vidite dođemo na probu, uvijek nešto uradimo novo, ponovimo, pripremimo se, evo, baš ovo dana idemo za Zenicu. Zemicu, tada moto zimski partij se posvirati i tako. Ono, mislim da su ljudi su potrudili, ali ja i uvijek malo nekako gonim i malo naprijed i da moraju malo više slušati ovu vrstu glazbe. I evo, isplatilo je se i stvarno da bi ovo svirao, mora slušati samo to. Mislim, slušao mi sve i drugu vrstu glazbe, ali mi svirali ZZ Top, neki 30 pjesama njihovi, neko njihov opus, sve ono najbolje od njih. I još nekog obrada, rećemo, koji oni sviraju, znači mora se slušati. Ono, ja bih rekao da to čovjek mora sanjati. Mislim, kad budeš sanjao pjesmu i pjevušio nekako u sanu, po noći, sanjao pjesmu, kako sviraš to, onda je to pjesma. Onda je to napravio neki posao. Svako slučaju treba se malo više potruditi nego da bi skinuli, ne znam... I puno više se treba potruditi nego da sada bi mi svirali kaverbe pa da sviramo razne obrade,
onaj, jednostavnije to svira, ja sam to svirao, ovo je puno teže svirat, zato što moraš ovdje vjerno svirati onako kako je. Ono, dosta vjerno, 80%, 90% vjerno kako ZZ Top danas svira uče. A kavere se mogu obratiti na neki na svoj način, dodat nešto oduzeti, a ovdje nema, ovdje baš ono ide kako je. Ali on se rade dobro. Zadovoljni svojim radom, jel smatrate da je to to ili da možete još ići uzlaznom putanju? Aha, prije svega ja slušam narodnu muziku. Ja ne znam, ovo je meni sve čudno. Narodna je zakon muzika, rock and roll, to je malo čudna za druge ljude, ali ipak je najbolja muzika. Šalim se malo. Uglavnom, što se tiče nošeno prvo pitanje. Ko je najbolji od vas ovdje, odnosno koliko ste zadovoljni svojim dosadašnjim radom? Pa da, ja sam upao ovdje, znači, prošle godine i treba se savladati, to je baš jedna zadaća. Jedna domaća zadaća koja se mora i slušati i mora se uvježbati tehnički i što je rekao Pajo, mora znači saživiti samo muziku, znači mora se osjetiti ova muzika, moraš je pjevušiti svaki put poslije prve prije probe, ja pjevušim pjesmu, kad dođemo na probu radimo kako ide pjesma, kako sadrža i sve, znači treba se uklopiti. Jedna velika stvar što govori isto Pajo, sad nevezano za ovu temu, većina bendova koje su cover bendovi ili bendovi koji imaju svoje stvari, oni se upale pa se ugase, znači ima i pa ih nema. A da bi bend funkcionira, mora biti jedna cjelina. Znači jedna cjelina, jedna greška i jednom članu bendu već se bend poljuga. Znači da bi mi postigli neki kvalitet kao tribute bend, što jesmo sad tribute bend, moramo se znači puno raditi, uvijek ima posla i kako god ti skineš neku pjesmu, kako god radiš obrade, uvijek nađeš neku sitnicu koju možeš izdvojiti, koju možeš popraviti, tako da. Što se tiče samih obožavateljica na vašim nastupima, jeste li vas dvojica tu u prednosti ili možda ipak ko što ima u Bosni i Hercegovini, a i šire i starih obožavateljica, jer koliko je star rok, toliko ima i starih obožavateljica, pa možda Paju tu bolje prolazi još uvijek. Nema da nas, Paju ništa za pazuti. Paju, ovo isti. Pa ovaj... Pa ja mogu i ovo konstatirati da naše nastupe dosta dođe ozbiljni ljudi, dođe i parova i tako, i ono, ljudi moje generacije dođu, jer rijetko ima gdje priliku čuti, rećemo, da se svira takva vrsta baš ZZ Topa. Ljudi dođu ozbiljni i oni srednjih godina i dođu mladi, ali nema mi to nikakvih problema, nama je bitno da mi odradimo posao dobro, a druženje posle bude dobro. Što mogu reći, ovo da nam je nekako drago, što sviramo i što od toga imamo neke koristi i svega, što poznamo nove ljude, nove krajeve, nove gradove, nekako iz svakoga grada uzmemo nešto iz života, od svakog čovjeka koga poznamo primimo nešto, imamo puno prijatelja po cijeloj BH, ljudi gdje smo klubova svirali, znači ljudi nas dočekaju svudje fino, mi smo ono, jedna ekipa normalna. I ovako, kad mi negdje dođemo svira, bilo je par puta i ljudi dođu, pitaju kad će doći u me bradanje. Mi govorimo, pa ne znamo, mi njima samo montiramo opremu, oni su negdje na putu, mi smo njima samo tehničari i tako. Onda ljudi to, oni misle da smo mi tu došli odmah, da vide bradanje naš zovu i tako. Onda se mi kasnije preslučili, pa kad on to poznaju, da kažu što se nazajbao i tako nešto. Ali bude i to i cena da ljudi pitaju kad će doći, a mi montiramo samo opremu. Znači dobro je, družimo se s ljudima, bili mlađi, bili stariji, tako popije se neka poslije nastupa, upoznaju se, uslikamo se, imamo puno nekih fotografija. Postoji li neki poseban razlog za promjenu imidža, pa to vaše pretvaranje u bradonju? A ja ću sad reći ovdje šta je mene ponuklo. Mislim, inače, ja sam čovjek koji se dugo bavio glazbom, imao sam jednu pauzu, jedno se 8 godina, i ponovo sam napravio jedan bend, pa drugi i treći, onda sam rekao da ću napraviti jedan bend što nema niko na ovim prostorima. Znači, a ja sam ljubitelj ZZ Topa bio i prije sam nešto svirao, da sam rekao ajde da napravimo nešto što je originalno na ovim prostorima. Znači da uzmemo ZZ Top, da sviramo njihov tribut. E sad, ako smo svirali njihov tribut, će znači trebalo biti nekako obučeni u tom njihovom stilu. Znači ja sam morao preko jednog prijatelja svog velikog širokog Brijega u Zagrebu
kod tih ljudi, kod jedne ženske koja radi za hrvatska kazališta, pravi krike brade i tako, mi smo tu naručili neke brade po nekoj slici. Zizi to pa, ajde to nas je pomoći, da ajde sad ćemo nastupit kao i oni. Ono, i eto, to je nekako upalilo, ljudi dođu, vide, u biti mi radimo jedan performans. Naša je svirka jedna mala predstava za ljudi. Znači, nije to samo i svirka, to je jedna i predstava. Znači, komplet nešto ljudi vide novo, kao prvo i osjete tu neku glazbu koju na prostorima BFH ne svira nijedan bit. Manje da svira u Rikodu, možda pjesmu dvije, ali ono da svira cijeli opus izi to pa najbolje od njih. Znači, ono, mislim da je to i pogodili smo, evo imamo dosta posla, sviramo, putujemo, malo koji vikend da smo negdje slobodni, da smo slobodni, uvijek tako imamo prijatelje, ima ljudi koji nas i više puta zovu na svijete i tako. Nastao, ovdje sad vježbaju drugi bendovi, dođu s nama, druže se, nekad ne vježbamo nikako, samo dođemo, popijemo, dogovaramo se šta, kako, kad ćemo krenuti tamo, nekad dođe ovako, popravljamo pjesme, skinemo neke nove pjesme, obrade, nekad sviramo samo senčno, sviramo sasvim drugu glazbu, ne sviramo Zizi Topa. S obzirom da ste vi dugo u ovim vodama, može li jedna usporedba današnje rock scene i iz onog vremena kada ste vi krenuli u sve ovo, a bilo je to ima već dosta godina, pa evo možete neku usporedu. A usporeda je, mislim, ne može se stvoriti, to je ogromna razlika, recimo od 80. godine kada sam ja svirao rock'n'roll i svirala se neke gaže, svirala se glazba, recimo, bivše i rock scene, znači sve najbolje stvari od najboljih bendova svirali, ljudi su bili zanimljivi, nije bilo interneta, nije nešto, on je imao jedinu priliku da čuje na ploči ili da tebe čuje uživo da sviraš pjesmu Bijelo dugme. Tako. Tada se više i posjećivalo. I više se posjećivalo. A danas su došli neki novi dječki klinci, neki novi koji slušaju neku drugu glazbu. A ono, znamo šta se danas sluša, ko manje više nastupa po tim klubovima. Ja nisam protiv te glazbe, ali mislim da mladi ne idu u dobrom smjeru. Ne slušaju onu istinsku glazbu, ne slušaju glazbu, oni slušaju riječi. Slušaju neke što žalovitije, to je bolje, a mislim rock'n'roll je nešto drugo, tu je spojena i melodija, i instrument, i guban, gitara, sam odnos, ta neka vibra pozitivna koja izvire iz tog rock'n'rolla, bluza, rećemo i tih stvari. Razlika je ogromna, evo povidi se to danas i po ovim nastupima gdje mi sviramo, nigdje nije krcato, ali bude ljudi, ali nigdje nije neka gužva dok narodnjački klubovi ne može se ući, ne može se pristupiti. Mislim da, nije rock'n'roll umro, ali živi, za takvu situaciju, ali je borba velika za glazbenike. I što je jedna tu, možda tužna činjenica, što to utječe na mlade glazbenike, ljudi koji iđu linijom manjeg otpora, malo nauče nešto svirati, odu svirati narodnjake, tamo vamo neće da sviraju neki rock'n'roll, blues i tako, znači nešto istinski, onda se tu izgube i ne mogu više napredovati. U tijeli glazbi se čovjek ne može napredovati svirati. Dok od rock'n'rolla čovjek ako svira istinski rock'n'roll to voli, on može napredovati kao i osoba i kao kvalitete slušanja glazbe, sviranja instrumenta, nešto te vuče naprijed. Ako te glazbe nemaš ništa, ti si začauren u nekoj jednoznoj glazbi, ono samo vidiš ovako, mislim, situacija, ljudi se bore, evo i mi smo, ja sam napravio ovaj bend da ako mogu jedan mali 1% doprinijeti nekom rock'n'rollu ili navijim prostorima u BiH, ako mogu pospješiti da predstavim ljudima da ima neki Zizi Top, da je svirao neki Zizi Top koji dan danas svira i tamo. Vi evo spominjete da ste već imali dosta nastupa diljem zemlje, jeli, međutim evo nama se čini da je
možda se mi varamo, ali ovako na prvi pogled čini se da je malo ovakvih destinacija, bar ovdje u Hercegovini, gdje se okupljaju znači ljudi koji preferiraju rock kao glazbu i gdje se znači gdje nastupaju rock skupine. A evo, mi smo što se tiče svirke, gdje u Hercegovini ima gdje svirat. Ja sam ko sebe prije držao redovno svirke, sad u zadnje vrijeme slabije. Drži povremeno, evo jedan Mostar grad, nema pravo kluba za svirku. Ima neki par klubova tu koji svira, ima Taja Brašević. I tako mislim, Taja Brašević je pravi klub, ima neki klub, a mi smo to sve svirali. Svirali, nastupili smo u svakom klubu u Mostaru, ali mislim li Mostar kao grad. Trebao bi imati 2-3 velika kluba, 300-400 mjesta, ali trebao gdje mogu mladi, ne mi svirati, mi ćemo povremeno da svirati, ali mladi bendova Mostar, ima široki ideje bendova, gdje ljudi mogu predstaviti svoj repertuar, svoje stvari i predstaviti se da oni imaju motivaciju raditi. Jer ljudi danas sviraju, naprave svoj materijal, nemaju ga komu prezentirati, nemaju gdje nastupiti. Da, zanima li uopće tih nekih natjecanja kao kada je riječ o drugim glazbenim pravcima koji su ovdje prisutni, znamo budu festivali određene vrste glazbe, ima li toga uopće što se tiče rock scene na ovom prostoru? No, ja ću to spomenuti. Još sam ovdje treba dovezati na prethodna pitanja. Općenito rock to je jedna kultura koja nije zastupljena, nažalost, kod nas u nekom mjeri da se poštiva kao kultura, koja biti kao ne danje, to je jedan bonton, rock i umjetnost i kultura. Općenito ljudi se ne angažiraju za to. I prije svega zašto je rock and roll opada i na rezistencije, zato što nije smatrana kao kvalitetna muzika, nažalost, kod nas. To je manje plaćeno, normalno, svi bendovi koji sviraju, sviraju narodnu muziku i ja očekujem da će možda biti natjecanje narodne muzici, više nego rock and roll, nego rock nekim pubovima i klubovima, kao, ne znam, ja, osim gitarija će biti kao umjetnost u sviranju, obrada narodne muzike. Ne znam ako imate želju najaviti neki nastup do kraja ove godine, što je sad najvažnije, pa može i to da iskoristimo priliku. To će biti neki značajniji nastup. Pa nemamo ništa do nove godine baš za sajnju, ali imamo ono standardno mi klubove. Nam je svaki nastup značajan. Da ćemo da sviramo u nekom malom klubu od 20, 30, 50 ljudi pa do 500 ljudi. Mi svaki svoj nastup odradimo profi, ono odradimo 2,5 sata. Te svirke, znači onaj, mi volimo normalno svirati u većim prostorima, sa binama gdje možemo i malo scenografiju napraviti, a isto sviramo malim prostorom, znači nama je svaka svirka jedan doživljaj posebno. Mi smo to tako prihvatili smo svaku svirku i mislim to ljudi cijene i vide i samim tim da smo negdje odradili 80 svirka skoro za 2 godine po manje i više svim klubovima BH i Hrvatske do Šibenika, Zadra. Trebali bi možda otići za Zadar svirati, Šibenik i tako. To se tiče možda većih klubova, ti ćemo vjerovatno relativno malo gore. I tako. Mislim, svaka je svirka nami, mi ne dajemo preveliko značenje nekoj svirki. Mislim, svakoj svirci dajemo značenje, mi smo tu došli da se predstavimo najbolje što možemo. I to odradimo najbolje što možemo. Znači, bilo to 10 ljudi, 50 ili bilo 1000 ljudi. Znači naš je posao odraditi i zato što i radimo profesionalno, to ljudi cijene. Ništa, evo mi vas svakako želimo što više sreće i uspjeha u tom vašem radu i nadamo se, nećemo reći da ćete biti puno, puno bolji, ali da ćete bar ostati ovako dobri kao što ste sada i to će biti dovoljno. Evo, ne znam, za kraj ako ima još neka poruka mladim ljudima koji vole rock, ili koji ga tek trebaju zavoljeti. Ja ću reći samo kratko. Da bi se... sad jednom prijednom, ovako ljudi mene pitaju, pa joj sviraš, ja kažem, jesam sve, pa kako se da svirati? Onda ja njima govorim, pa kako se tebi da sjediti u gradu pola dana na kavi, pit kavu, i dođete vas dvojica, trojica, sjedite i pričate debloze, bez veze, u sebe pričate o Facebooku, internetu, kako se da svirati? Kako mi se da, pa ja to volim i uživam u tom svirat. Neko ide igrat nogomet, jednom, dva put jedno. Neko ide igrat košarku, neko ide na rukomet, neko trči.
neko ide u ribolo, ja sam ribolovac, ide u ribolo, znači ja volim to, ja sam to odredio, ja volim svirat, volim uživat, volim putovati, volim sa drugim sa ovo znači kao hobi, kao posao i spojili kao posao i izvori neki prihoda, da, da mi imamo od ovoga neke prihode, normalno, ja ne idem svirat ovaj, moram napomenuti da smo išli svirali nekoliko humanitarnih koncerata gdje smo mi išli za Sarajevo svirati još neke gradove, nastupili smo humanitarno u Mostaru i uvijek gdje god bude neka prigoda za taka, da treba mi ćemo ti svirati, ali ono da mi se i svirati, zašto? Mislim da ako želi čovjek nešto u životu raditi, mora imati volju i mora se dati. Rock and roll nema granica, on nema granice, njega može svirati čovjek od 20 godina i od 80, ako čovjek može, osjeća se da je sposoban za to, znači svirati. A mladim bendovima morate biti upor. Ne može se vježba 5 puta, ja bi sad išao svirati, kako ti vježba svirati. Moraš imati priču, moraš imati nešto, moraš biti u nečemu dobar. Danas svaka ulica ima kadar neki bend. Svi dječki sviraju ovi s onim, ali treba isplivati. Red, rad i disciplina. I mora se isplivati, mora biti upornost. Sve mi je u životu upornost. Evo, momci, vi nešto za kraj, ne znam. Ne znam šta vam kažem, budite svoji, to je najbitnije. Ako bend nekako radi svoje pjesme, da radi na svoj način pjesme. Jel, ako radi kavere, da vidi šta može raditi, šta može napraviti i da normalno, što više slušamo svi, rock'n'rolla. Rock'n'roll je zdrava muzika, to je to mi. Ništa, evo, hvala vam još jednom svima i kažem puno sreće i uspjeha u daljem vašem radu. Hvala vam i pozdrav onih koji nas gledaju. I'm not afraid.